U srijedu 3. kolovoza u selu Deringaj u blizini Gračaca održana je komemoracija za pobijeno srpsko stanovništvo na tom predjelu za vrijeme i nakon vojno-redarstvene akcije Oluja 1995. godine. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Izdvojiti sudbine troje ubijenih u Kinjanima zato što za taj zločin postoji pravomoćna presuda. Jedna od rijetkih koja postoji za zločine počinjenja u tijeku i nakon Oluje. I to za zločin u kom su ubijeni Radomir Sovil, Mira Sovil i njihova majka Mara Sovil, koja je rođena 1923. U 27 godina od vojno-redarstvene akcije Oluja, hrvatsko pravosuđe podiglo je 3 optužnice. Komemorativni skup koji su organizirali Srpsko narodno vijeće i Dokumenta, Centar za suočavanje s prošlošću, održan je ispred ruševine Pravoslavne crkve Uspenija Presvete Bogorodice. SNV svake godine na drugoj lokaciji održava komemoraciju kako bi ukazao na teritorijalnu raspršenost stradanja i egzodusa te vojne operacije. Po jednom brojanju gotovo 100, a po drugome preko 100 Srba koji su tokom i nakon Oluje ubijeni na području općine Gračac. Ovogodišnju izjavu sjećanja pročitao je saborski zastupnik Boris Milošević. 27. godišnjica vojno-redarstvene operacije Oluja za nas je prilika da se prisjetimo ratnih strahota, ratnih progonstava, ratnog razaranja i ratnog stradanja svakog našeg sugrađanina u ratnim godinama od 1991. do 1995.